Ja sam Mario Mihić, ovaj puta na terenu i vjerujte, ne zavidim vam ako ste i dalje na svom radnom mjestu. Evo, mi novinari, barem nakratko, možemo malo i zbrisati iz firme i promijeniti ambijent i atmosferu. Uživam u poslu kojega radim. Započeo sam ga radeći u tiskanom mediju u Glasu Slavonije. Bio najmlađi urednik u povijesti tog medija, 96. došao na Gradski radio, u zadnjih 5 godina glavni urednik. Imam sada neka iskustva već i na televiziji, neka Miholovka se emitira na Osječkoj, sve u svemu uživam. Šuplje su priče da te kulen može u nečemu spriječiti, uvijek i samo i jedino liječiti. Prema tome, drž se kulena i zabijaj. Za neke sam fanatik, za svoju ženu luđak, ali bilo kako bilo, nema utakmice Hrvatske nogometne reprezentacije na kojoj se nisam pojavio. Oko 150 akreditacija. Zato me i godi rečenica koju mi je nedavno na gostovanju naše reprezentacije na Malti izgovorio Dorislav Srebrić. Sve će dakle biti regularno za igru, tu je i gospodin Mihić, sudac može dati znak za početak. Vedar sam tako u programu, tako i kod kuće. Dakle, pozitivac u svakom smislu i na sve gledam s vedrije strane, jer, kako kažem, i kad je loše, tko zna zbog čega je to dobro. Nadam se samo da će u kvalifikacijskom ciklusu za neka sljedeća natjecanja Hrvatska igrati ili na Grenlandu ili u Južnom Sudanu ili možda na Antarktiku, da mi i tamo noga napokon kroči. Gdje god krenem, tu je u svakom slučaju dres vatrenih naše nacionalne momčadi. Što se nagrada tiče, mogu se pohvaliti zlatnom udicom, dakle natjecanje u pecanju udicom na plovak, 4. mjesto, korak do pobjedničkog postolja, u streljaštvu zlatni kolt, 5. mjesto od ukupno 6 sudionika i onda 2006. zlatni Večernjakov mikrofon. Eto, tada se baš sve isplati. Vedrine ljudi i osmijeh na lice, jer ništa nije tako crno, vjerujte da se ne nazire barem tračak optimizma. Stoga vam šaljem pusu, a kulen vas i onako uvijek čeka u Slavoniji.